Što trebam očekivati tijekom abdominalnog pregleda? Liječnik obavlja abdominalni pregled kao dio rutinskog fizičkog, a također i kada pacijent ima pritužbe na bol u trbuhu ili nelagodu. Rutinski abdominalni pregled se ne mora bojati. Obično je bezbolan i nije invazivan poput karličnog ili rektalnog pregleda. Možete očekivati da liječnik koji vrši pregled dotakne trbuhu, pritisne ga i sluša ga stetoskopom. Tijekom abdominalnog pregleda možete očekivati da ćete ležati. Primarni aspekti rutinskog abdominalnog pregleda uključuju palpitaciju i auskultaciju. Lupanje srca uključuje liječnika koji vrši pregled, stavljajući ruke na trbu kao što osjećaju bol, osjetljivost, otekline ili druge abnormalnosti. Auskultacija podrazumijeva upotrebu stetoskopa i zahtjeva od pacijenta da ostane mirna i diše. Liječnici su obučeni da naprave nekoliko zapažanja u vrlo kratkom vremenu. Tijekom abdominalnog pregleda liječnici su obučeni ne samo da osjećaju unutarnje dijelove trbuha, već i da gledaju pacijentovo lice na znakove nelagode ili boli. Prema tome Možete očekivati da liječnik koji vas ispituje gleda na vas i da gleda u oči, jer on ili ona pregledavaju vaš trbuh. Ovisno o vašoj reakciji na opću palpitaciju i njihovim nalazima, liječnik može ispitati s većim pritiskom na određene točke. Bez fizičkih problema, abdominalni pregledi rijetko su bolni. Blag pritisak možda neke škakljanje i hladne ruke vjerojatno su jedini osjećaj koji ćete imati ako nešto nije u redu sasvim je moguće da će doći do neke boli ili nelagode ali to je početni pregled kako se otkrivaju problemi i pronađena je primarna i agnoza posebni testovi koji se mogu obaviti tijekom ispita uključuju testiranje osjetljivosti na skog i troškovnu osjetljivost što može uzrokovati više nelagoda nego što je normalno. Ovisno o nalazima liječnika nakon abdominalnog pregleda, možete biti upućeni na dodatno testiranje. Neki abnormalni nalazi koji mogu biti posljedica abdominalnog pregleda uključuju upalu slijepog crijeva, kile i bolest tjetre. X zrake i kompjuterizirana skeniranja tomografije mogu se naručiti za slikovne i diagnostičke svrhe. Krvi drugi laboratorijski testovi također se mogu naručiti. Ako posjetite liječnika zbog abdominalne osjetljivosti ili boli, pokušajte biti što je moguće detaljniji i opisniji o vrsti, trajanju, težini i mjestu boli. Također budite spremni ponuditi informacije o nedavnim aktivnostima, mogućim ozljedama, povijesti bolesti i aktualnim ili nedavnim lijekovima.